Pogledajte šta su uradili neprijatelji čovječanstva. Znate li ko su neprijatelji čovječanstva? Onako kako ja govorim. Neprijatelji čovječanstva su svi oni koji se bore protiv Islama. Jer svako ko se bori protiv Islama, on je neprijatelj čovječanstvu. Jer čovječanstvu nema spasa osim u Islamu. I pogledajte šta su neprijatelji čovječanstva uradili od te jadne siromašne žene. Ne u smislu da ona ne vrijedi, ali siromašna zato što je nasjela na ono što joj se nudi. Šta su uradili od te žene? Izveli je na ulice. Žene ima i gdje treba biti i gdje nema. Žena reklamira i sve što ima veze sa ženom i što nema. Traktorske dijelove reklamira. Kakve veze ima žena i traktorski dijelovi? Žena vozi papove, žena varioz. Kakve to veze ima sa ženom? Žene ima i gdje treba i gdje ne treba. Ženino mjesto prvenstveno je u kući da odgaja generacije. Pročitajte izjave velikih analitičara i filozofa današnjeg doba, zapadnjaka, koji kažu zapadnjačko društvo je uništeno zato što je žena izvedena iz kući. I ta žena, da prostite, postala je danas ništa drugo do seksualni objekt, ne vrijedi. Dok vrijedi, dok je mlada, dok je lijepa, dok je mogu slikati za traktorske dijelove, u redu. Kad nema, dolazi druga, ti ko te šiša, njene osjećaje, njene moralne vrijednosti, niko ne gleda. I nažalost, one se natječu u tome.